A mi se nakon ovih domaćih tema ponovo vraćamo međunarodnim odnosima. Naime, za 3 tjedna NATO slavi svoju 70. obljetnicu. Nije tajna da su odnosi u Sjevernoatlantskom savezu pod velikim pritiskom, a sve dodatno svojim izjavama pojačao i francuski predsjednik Emmanuel Macron. O tim temama skorašnjim predsjedanjem Hrvatske Europskim vijećem, politici proširenja koja je u fokusu našeg predsjedanja, razgovaramo s Toninom Piculom, zastupnikom u Europskom parlamentu iz redova SDP-a. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Boravili ste ovih dana u Njujorku, ali i u Washingtonu, gdje je jedna od tema svakako bila i transatlantska suradnja i odnosi koji su u velikoj krizi. Kakav je vaš utisak nakon razgovora s američkim dužnosnicima? Koliko je partnerstvo Europske unije i SAD-a pod pritiskom? U svakom slučaju, odnosi između Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država se nalaze pod pritiskom već neko vrijeme, točnije od izbora američkog predsjednika Donalda Trumpa, koji ima jedan vrlo rezerviran odnos prema svjetskom multilateralizmu. Samo da podsjetim, on je odmah po dolasku na vlast povukao Sjedinjene Američke Države iz niza multilateralnih dogovora koji su sklopljeni i uz podršku Washingtona, odnosno ranije administracije Baracka Obame. Podsjećam samo da evo i formalno su Amerikanci izašli iz sporazuma o borbi protiv klimatskih promjena. Prije toga, naravno, izašao i sporazuma kojim bi se trebao ograničiti iranski nuklearni program. Jednako tako, odmah na početku daje do znanja da ga ne zanima sporazum o sveobuhvatnom trgovanju investicijama sa Europskom unijom. Prema tome, nije zapravo bilo moguće očekivati da će takva razgradnja multilateralnog svjetskog poretka ostaviti po strani odnos Sjedinjenih Američkih Država prema Europskoj uniji. Dapače, mnoge Trumpove izjave zapravo pokazuju do koje mjere on ovoga trenutka ne doživljava zapravo europski projekt kao nešto što treba pomoć od strane Sjedinjenih Američkih Država. On daje vrlo jasnu potporu Brexitu, odnosno onima koji se zalažu da Ujedinjena Kraljevina što prije ode iz sastava Europske unije. Naravno, on je i prema Europskoj uniji počeo koristiti sredstva koja je primjenjuje već u redefiniranju odnosa prema Kini, odnosno počeo je neku vrstu trgovinskog rata. Prema tome i odnos zajedničke suradnje u okviru NATO-a je doista nešto što ovih dana, ovih mjeseci praktički bilježi možda najnižu točku od kad zapravo postoji ta suradnja u okviru Sjevernoatlantskog saveza. I moji dojmovi nakon boravka u Washingtonu zapravo na neki način se poklapaju s onim s čime sam došao u Sjedinjene Američke Države zajedno sa drugim europskim parlamentarcima. Treba će, mislim, dugo vremena da se vrati jedna razina povjerenja prema Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno koliko one zapravo uopće žele biti naš ključan partner, ne samo u pitanjima sigurnosti, nego i u mnogim temama koje bi trebale biti od zajedničkog interesa. Veliku raspravu otvorio je francuski predsjednik Emmanuel Macron svom izjavom da je NATO u stanju možda ne smrti, a Europa na rubu ponora i ako se ne probudi uskoro neće moći kontrolirati svoju sudbinu. Sve se to događa samo 3 tjedna prije okupljanja zemalja saveznica u povodu 70. obljetnice NATO-a. Je li Macron rekao veliku istinu ili je samo bio bespotrebno dramatičan, kako je to rekla njemačka kancelarka Angela Merkel? Kako ste vi iščitali njegove izjave? Prije svega, francuski predsjednik je suočen sa jednom specifičnom unutarnjom političkom situacijom u Francuskoj i on je, siguran sam, preko cijelog niza poteza na međunarodnoj sceni, a doista je tu vrlo aktivan, naravno želio dati do znanja da je on odlučan predsjednik koji strateški razmišlja ne samo naravno o Francuskoj, nego naprosto i o njezinom prirodnom kontekstu. To je Europska unija. I on je procijenio da mu cijeli niz zapravo okolnost ide na ruku ovoga trenutka. Moramo priznati da kada gledamo situaciju u mnogim velikim članicama Europske unije, Francuska djeluje stabilno. Evo, naravno, sama Ujedinjena Kraljevina već pune 3 i više godina se zapravo teško nosi sa vlastitom odlukom o izlasku iz Europske unije. S druge strane, imamo situaciju u Njemačkoj gdje je očito premijerka Angela Merkel suočena sa jednom koalicijom koja sve teže funkcionira, nosi se i sa nekim naznakama ekonomske krize. Situacija
situacija u Italiji, a napose u Španjolskoj je takva da teško dolazi do formiranja stabilnih vlada i francuski predsjednik je očito odlučio o neophodnim promjenama ili raspravi o neophodnim promjenama u ustroju Europske unije, želio je dati jednu vrstu francuske boje i zapravo on je cijeli niz otvorenih pitanja posložio na način koje su izazvale daljnju raspravu. Prilikom razmatranja europskih problema, to je za primijetiti, francuski predsjednik je ponabrojio probleme, međutim, bio je kudikamo škrti u nuđenju rješenja. Prilično oštro Macron je govorio i o nama susjednoj BiH, za koje je rekao da je vremenska bomba koja otkucava odmah pokraj Hrvatske i koja se suočava s problemom povratka džihadista. Izazvalo je to naravno žestoke reakcije službenog Sarajeva, ali cijele regije. Kako vi komentirate te njegove izjave? Bivša ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić rekla je da bi Macron zapravo trebao posjetiti BiH. Mislim, ne bi bilo loše, naravno, da Macron odgovori pozitivno na poziv koju mu je predsjedništvo Bosne i Hercegovine uputilo. Mislim da su i drugi bosansko-hercegovački političari poslali poziv Macronu da posjeti Bosnu i Hercegovinu i da se uvjeri na licu mjesta kako stvari zapravo stoje. Međutim, moj je dojam da je on, spominjući Bosnu i Hercegovinu u ovom kontekstu, na neki način želio malo se izmaknuti od pitanja koje su mu novinari postavili vezano za njegov veto kojeg je na Europskom vijeću stavio na otvaranje pregovora o ulasku u sastav Europske unije, Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Jer ako je doista državnik koji želi mijenjati Europsku uniju, onda naravno ne može pobjeći od činjenice da je politika proširenja jedna od najuspješnijih politika zapravo u posljednjih 60 godina koliko postoji Europska unija, zapravo sva povijest Europske unije je politika njezinog proširenja i mnogi su ostali zatečeni njegovom tvrdoćom, pogotovo prema Sjevernoj Makedoniji koja nije promijenila recimo porezne zakone ili nekakav sličan set unutarnje regulative, nego i samo ime i dobila je naravno i čvrsta obećanja Europske komisije mnogih političara da će, ako se taj problem riješi, da će zapravo početi i pregovori o članstvu. Ja bih tu skrenuo pozornost da to nije samo izraz nepovjerenja prema dvijema zapadno-balkanskim državama. Macron je to izjavio na neki način iskazao nepovjerenje prema stajalištu same komisije, pa i Europskog parlamenta koji doista podržavaju europski put svih zapadno-balkanskih zemalja i doista vidimo da dolazi do jednog vrsta trenja među samim europskim institucijama. Sami ste spomenuli, dakle, ovo što je izjavio Macron dogodilo se upravo nakon odbijenice Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Predsjednica nove Europske komisije Ursula von der Leyen rekla je u interesu je EU-a da zemlje Zapadnog Balkana zadrže europsku perspektivu i da će, ako Europska unija uskrati ovu perspektivu, u tu nišu upasti drugi. Koliko je doista Europska unija danas zainteresirana za proširenje? Neki kažu zapravo da je francuski predsjednik razotkrio jednu zapravo istinu koja se dugo vremena skrivala, to da je Europska unija ovakva kakva je danas doista nema interes zapravo razmišljati o daljem proširenju, s obzirom da već evo više od praktički 6 godina od kad je Hrvatska ušla u Europsku uniju nema značajnijeg pomaka. Naravno, u međuvremenu dogodili su se pomaci, počeli su neki pregovori, napredovala se, zaključivala su se neka poglavlja, recimo Crna Gora je otišla najdalje, 33 poglavlja ona je otvorila, Srbija također napreduje. Zato se zapravo postavlja pitanje koliko ovog trenutka nedostaje zapravo liderstva unutar same Europske unije koje bi predsjedniku Macronu možda posložilo neke argumente koji naravno brane onu izjavu više puta spominjanu dosadašnjeg povjerenika za poslove proširenja i susjedstvo Austrijanca Hana koji je jasno rekao ukoliko Europska unija u taj prostor ne bude izvozila perspektivu europsku i stabilnost da se lako može dogoditi da zbog cijelog niza otvorenih pitanja počne uvoziti nestabilnost. To je, ja mislim, pitanje koje će vrlo brzo ponovo doći na dnevni red i ja se doista nadam da će se stvoriti kritična masa da se ovog puta da šansa ovim dvjema zemljama za početak pregovora. Hrvatska je naravno u glavnim ciljevima svog predsjedanja navela upravo politiku proširenja. U tom smislu bit će domaćin samita u svibnju na tu temu. Ta tema se dakle gura, no hoće li se izgurati, kakvu ulogu u tom smislu vi vidite kada je Hrvatska u pitanju?
Pa dobro je da je Hrvatska politiku proširenja Europske unije stavila među svoje prioritete, ali jednako tako je dobro da je iskazala određenu rezervu s obzirom da je i zadnji sastanak Europskog vijeća pokazao da osim francuskog predsjednika postoje još neke članice koje izražavaju vrlo ozbiljne sumnje u kapacitet same Europske unije da se proširi. Pri tome treba stvarno kazati vrlo otvoreno, riječ je prije svega o političkoj volji da se to napravi, jer nema zapravo gospodarskih sumnji, odnosno nema prepreka za na neki način početak pregovora s ovih 6 zemalja, jer sve ekonomije zemalja Zapadnog Balkana čine jedva 2,5% ukupnog gospodarstva Europske unije. Prema tome, riječ je prije svega o jednoj vrsti političke vizije gdje Europska unija želi sebe vidjeti u idućih barem 5 godina, jer ukoliko je točno ovo što izabrana predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen kaže da je riječ o geopolitičkoj komisiji, mislim da je to pitanje elementarne vjerodostojnosti, jer kako će Europska unija sutra biti prisutnija i pomoći da se riješe neki problemi globalnog značaja u drugim dijelovima svijeta ako nije kadra doista pomoći rješavanju problema u svom neposrednom susjedstvu. Prema tome, doista ovog trenutka mislim da je loptica prije svega na Europskom vijeću, odnosno ja se nadam da će Hrvatska vrlo ozbiljno shvatiti ovo što je sama zacrtala kao prioritet i moderirati jedan drugačiji odnos, tim prije što evo iduće godine će biti točno 20 godina od održavanja prvog Zagrebačkog samita na kojem je Europska unija tada doista na velika vrata i vrlo uvjerljivo dala europsku perspektivu tadašnjim zemljama Zapadnog Balkana, uključivo i Hrvatsku. No, s druge strane, imate li vi dojam da Hrvatska politiku proširenja zagovara upravo zbog BiH, odnosno hrvatskog naroda u BiH, iako je upravo ta zemlja nekako najdalje od ovih europskih integracija? Pa prije svega radi se o europskom interesu, koliko u tome naravno ima nekakvih ideja koje naravno se nalaze u samoj pozadini. Za Hrvatsku je pitanje proširenja, pitanje nacionalne sigurnosti i nacionalnog interesa, jer mi smo doista jedina članica Europske unije koja graniči čak sa 3 potencijalne kandidatkinje ili kandidatkinje za članstvo u Europskoj uniji. Nije to samo Bosna i Hercegovina, tu je i Crna Gora i Srbija. I mislim da u onoj mjeri u kojem te zemlje budu ostavljale, naravno, interne terete i rješavale međusobne odnose, u toj mjeri možemo doista smatrati da i Hrvatska na neki način će biti u poziciji da bude doživljavana na drugačije i da će u punoj mjeri koristiti prednosti članstva u Europskoj uniji, što sada doista nije tako. Ja sam odavno rekao da hrvatski ulazak u Europsku uniju 2013. neće biti dovršen sve do onog momenta kada svi naši susjedi također budu članovi, odnosno članice Europske unije. Evo prilike Hrvatskoj u 6 mjeseci svog predsjedanja da doista to i pokaže. BiH ima velike probleme s migrantima. U četvrtak će ta tema, ako se ne varam, s naglaskom na stanje u Bihaću biti i na stolu vas europarlamentaraca. Kako vi vidite taj problem i gdje vidite rješenje? Taj problem ne počinje, naravno, u Bosni i Hercegovini. Migranti, izbjeglice su došli u Bosnu i Hercegovinu i prije svega treba doista vidjeti na koji način priljev izbjeglica smanjiti, odnosno što učiniti da ti ljudi više ne dolaze. Niti u Grčku, a naravno da onda, jasno, zbog poroznosti granica ne završavaju u Bosni i Hercegovini, odnosno u Cazinskoj krajini, jer Bosna i Hercegovina doista iscrpila svoje unutarnje kapacitete da se nosi s tim problemom. Ja sam još pred godinu i pol dana prilikom posjete Sarajeva čuo od njihovih nadležnih političara da im nedostaje između 500 i 1000 graničara, da zapravo cijele službe su potpuno nespremne za prihvat svih tih ljudi i mislim da Europski parlament, ali naravno i sve europske institucije moraju problem rješavati tamo gdje on počinje, ali u ovom trenutku mora izdvajati više kako bi se naravno problem migranata koji se nalaze u Bihaću na neki način humano, ali vrlo efikasno sanirao. Gospodine Picula, Hrvatska za manje od 2 mjeseca preuzima predsjedanje Europskim vijećem. Stvara li se neka fama oko tog predsjedanja? Je li to prije svega složen administrativni posao koji mora odraditi svaka zemlja članica ili zaista možemo nešto napraviti? Ne treba ga precjenjivati, kao što možemo čuti, ali nikako ga ne treba podcjenjivati. Pogotovo jer je riječ o
ja bih rekao, zadnjoj članici Europske unije koja evo dobiva priliku da predsjeda Europskom vijećem 6 mjeseci. Sve su druge članice to već imale, neke naravno i više puta. Međutim, postoji primjer malih ili srednje velikih zemalja Europske unije koji su tih 6 mjeseci doista vrlo uspješno iskoristile, ne samo naravno da promoviraju neke svoje političke prioritete, nego da doprinesu rješavanju i vrlo ozbiljnih europskih, pa čak i globalnih pitanja. Evo, okolnosti su htjele da Hrvatska u tih svojih 6 mjeseci, mimo svojih prioriteta koje je najavila, morat će se baviti također i Brexitom, jer naravno znamo da će se dogoditi izbori u 12. mjesecu. Ne znamo naravno kako će oni završiti, kako će izgledati parlament, ali Brexit će sigurno biti jedna od tema hrvatskog predsjedanja, dakle članica Europske unije, da zapravo ne ignoriram i veliku obvezu da se dobro moderira donošenje novog višegodišnjeg proračuna Europske unije od 2021. do 2027. godine, oko čega se doista vode vrlo zapaljive rasprave. Finsko predsjedanje nije mnogo napravilo, svi su pomalo nezadovoljni. Mislim da će Hrvatska, pored ovih prioriteta koje sama istaknula, morati se nositi sa dodatnim setom problema. U kojoj mjeri će doista to uspjeti, ostaje da se vidi. Kada ste već spomenuli ovaj višegodišnji financijski okvir, glavni direktor glavne uprave za proračun Europske komisije upozorava da proračun treba usvojiti što prije jer je postojeći već na rezervama i da svakako treba računati na manje novca za koheziju i poljoprivredu. Što će to konkretno značiti za Hrvatsku koja ističe da su i dalje kohezije i poljoprivreda? Pričali smo i u ovom studiju sa zastupnicima, europarlamentarcima iz redova HDZ-a, kažu da ostaju dalje pri tim politikama čvrsto. Pa kohezija, odnosno strukturni kohezijski fond, zapravo su jedna od onih dimenzija i aspekata funkcioniranja Europske unije koje ja smatram da bi trebale biti najmanje oštećeni zapravo u ovom pritiskanju sedmogodišnjeg proračuna, odnosno da bude što manje, jer mislim da nije korektno prije svega od zemalja koje još nisu dosegle razinu razvijenosti, barem prosječnu razinu razvijenosti Europske unije, ovoga trenutka tražiti da se one žrtvuju i da imaju razumijevanje. Jer u onoj mjeri u kojoj Europa bude koherentna iznutra, u toj mjeri ona će biti uvjerljiva i na međunarodnom planu, a cijeli niz zapravo regija u Europskoj uniji ovoga trenutka itekako treba ta sredstva i doista riječ je o krupnom političkom pitanju koje zadire u samu bit funkcioniranja Europske unije. Dakle, nadam se da će se pronaći neki kompromis. Kao što znate, prijedlog komisije negdje je oko 1,1% europskog GDP-a. Europski parlament je bio znatno ambiciozniji, mi smo tražili 1,3%. Međutim, neto uplatitelji, one zemlje koje puno više uplaćuju nego što izdvajaju, se drže zapravo otprilike visine od 1%. Međutim, oni zaboravljaju da dobar dio sredstava koji se onako izdvaja za projekte preko politika kohezije i strukturnih fondova se i onako vraća zapravo onima koji izvode radove ili koji daju usluge u zemljama koji najviše koriste kohezijsku politiku. Nadam se da će ta rasprava ipak koristiti Hrvatskoj, koja mora popraviti prije svega razinu korištenja fondova, jer ukoliko bi naravno ostalo isto kao i sada, onda nama ni bitno povećana sredstva ne bi puno doprinjela. Mi moramo prije svega mijenjati vlastiti odnos prema tim sredstvima. Ne treba izmišljati toplu vodu. Postoje zemlje koje su već nakon nekoliko godina članstva u Europskoj uniji doista pokazale dobre rezultate. I pri kraju ovog razgovora, mislite li da će nova Europska komisija biti potvrđena do 1. prosinca, trebala biti do 1. studenog? Znamo da su se zato stvorile određene nezgode oko prijedloga samih kandidata. Dakle, vaša procjena kada bismo mogli imati novu Europsku komisiju? Evo, upravo dok razgovaramo, zapravo teku pripreme za organizaciju saslušanja troje povjerenika ili mogućih povjerenika ovdje u Europskom parlamentu. Kao što znate, Europski parlament, odnosno odbor Juri je odbio dva na samom početku, a jedna kandidatkinja nije prošla saslušanje u matičnom odboru. Oni su dobili svoje zamjene iz Rumunjske, Mađarske i Francuske. Čut ćemo ih u četvrtak, donijeti naravno i evaluaciju
situaciju i ukoliko doista oni prođu, tada je, onda ostaje još samo ono zadnje pitanje kako i na koji način će biti glasanje u Europskom parlamentu za komisiju u cjelini. Kao što znate, glasa se za komisiju u cjelini i pitanje je sada naravno da li su zastupnici u Europskom parlamentu, koji su doista vrlo marginalno većinom poduprli Ursulu von der Leyen zbog niza okolnosti kojima je ona došla u tu poziciju, hoće li naprosto poduprijeti njezinu komisiju ili će te rezerve iz srpnja zadržati. Doista, to je doista još uvijek otvoreno pitanje i vidjet ćemo, sačekajmo, neće dugo trebati da čujemo odgovor. Kakav je vaš stav kada je u pitanju, dakle, Europska komisija? Pitam vas to zato što se u SDP-u već vodila neka polemika ili se barem nije iskristaliziralo jasno mišljenje i stav kako se postaviti na glasanju kod nove komisije zbog Dubravke Šuice? Pa bismo vodili tu raspravu i usuglasili smo se prije svega oko pretpostavke, a to je da se ne glasa za ili protiv Dubravke Šuice, nego se glasa za komisiju u cjelini u kojoj se doista nalazi jedan rekordno visok broj povjerenika koji dolaze iz obitelji socijaldemokrata i socijalista. Konačnu ocjenu ćemo vezati uz ocjenu grupacije kojoj svi ovdje pripadamo, odnosno SDP-ovci, socijalista i demokrata. Ukoliko naša grupa odluči podržati tu komisiju, vjerujem da će to napraviti i članovi parlamenta iz SDP-a.